Umjesto kanadere i air traktore, privatno vozilo. U jednom od hangara u kojem se održavaju zrakoplovi koji gase požare, nedavno su gasili tehničke probleme na automobilu direktora zaduženog za servis. Još k tome usred radnog vremena. U Velikogoričkom zrakoplovno-tehničkom centru potpuni muk. O tome što se sve servisira iza ove ograde i u kakvom su stanju protupožarni avioni, nitko nije želio govoriti pred našom kamerom. Pravdali su se da nemaju vremena jer su na neodgodivim sastancima. No nije ovo jedini automobil koji je bio na popravku ovdje umjesto kod automehaničara. Priliku je krajem prošle godine iskoristio još jedan direktor ZTC-a, inače tvrtke u državnom vlasništvu. Sve je opisano u prijavi ministru obrane Mariju Banožiću. Ako me pitate što se tamo zbiva i da li se održavaju privatna vozila, koliko ja znam, ne. Ja osobno nemam saznanja, tako da... Nećete li otići tamo li netko iz Ministarstva obrane ili glavnog stožera provjeriti? Pa, kažem vam, mi smo... Da li oni svoje vrijeme trate na ovo umjesto da popravljaju air traktore i kanadere? Oružane snage su tamo na dnevnoj bazi. Za spomenute slučajeve ne znaju niti bi trebali voditi računa drže li se aviomehaničari primarnog posla. Jesu li njihovi šefovi zloupotrijebili svoje ovlasti, tvrdi bivši šef ZTC-ove uprave. Ukoliko se pokaže da je bilo propusta s njihove strane, treba li netko odgovarati? Hoćete li vi tražiti sankcije ili ne, ili vas to nije briga? Dakle, to je prilično hipotetsko pitanje. MORH ima samo poslovne odnose sa tim zrakoplovno-tehničkim centrom. U kojem se uoči protupožarne sezone, čak polovica zračne flote servisira. Trenutno se u zrakoplovno-tehničkom centru nalaze 3 aviona Air Tractor i 3 aviona Kanader. Priznaju, ne mogu jamčiti hoće li zbog muka po remontu, različitih oštećenja, ali i problema s nabavom nekih dijelova biti isporučeni do početka lipnja. Kad gori, vatrogasci bez njihove pomoći kažu ne mogu. Oni imaju svoj režim održavanja, oni se održavaju po nekom po redoslijedu, odnosno kako treba biti. Ja sam uvjeren da ćemo ih mi u ljeti imati na dispoziciji. Bez kanadera, s ovim promjenama klime, bilo bi vrlo teško, gotovo nikako, rješavati sve požare. Samo da vatra ovaj put ne bude brža.